25-godišnji Matej je nakon završene gimnazije odlučio ispuniti svoj glazbeni san, no priznaje da mu je iz početka bilo. Vrlo, vrlo teško, jer proći prijemni na muzičkoj akademiji je bez glazbene škole gotovo pa nemoguće. Odustajanje nije bila jedna od opcija i uspio je, završio je drugu godinu glazbene akademije, a ove godine u srpnju bio je pozvan kao jedini Hrvat na masterclass u Beču. Ugostio ga je svjetski renome i vrhunski tenor. Meksikanac Francisco Araiza, stvarno jedna veličina, ali zapravo pokazao se kao skroman čovjek, vrhunski pjevač, a kao na posljedku i vrhunski pedagog, i to u Beču koji je zapravo centar, svjetski centar jedne kulture i klasične glazbe. Zanimljivo je što je i u tako kratkom roku postao i profesor pjevanja, iako priznaje da se još uvijek navikava na tu titulu, zadovoljstvo ne skriva. To je zapravo jedna moderna privatna glazbena škola Mikrofon Star. Vrlo sam sretan zbog toga što ću imati prilike raditi sa stvarno vrhunskim mladim talentima. Kao priznanje za njegov rad i trud, tu su i nagrade koje je osvojio. Iako se njegov put nije usmjeravao na natjecanja, stigao je na dva i itekako značajna. Na međunarodnom natjecanju Lamirski u Osijeku sam postigao solidan rezultat, treću nagradu, i na HDGPP natjecanju, službenom natjecanju u Hrvatskoj, sam osvojio drugu nagradu u konkurenciji prve i druge godine muzičke akademije. U budućnosti su mu u planu brojni nastupi, jedan je i vrlo uskoro. Izdvojio bi snimanje Lijepom našom, pjevat ću pjesmu Vice Vukova, To je tvoja zemlja, i dat ću svoj skromni doprinos gradu u kojem sam potekao i u kojem sam rastao. No jedan od zanimljivijih nastupa dogodio mu se na drugom danu Novogradiškog glazbenog ljeta. Nastupio je s Tonijem Cetinskim. I poslao sam mu poruku da se nađemo da popijemo jednostavno nekakvu kavu ili nešto, da se malo družimo prije nastupa i to. Međutim, nije mi ništa odgovorio, bilo mi je malo čudno, i onda me iznenadio i sat vremena prije koncerta mi je rekao ajde, molim te dođi da mi gostuješ, da pijamo zajedno Karuza. Naposljetku želi pozvati i ostale da slijede njegov primjer. Sve se može nadoknaditi, ja sam kroz 2 godine nadoknadio 10 godina glazbene škole i to govorim ne zato da sebe hvalim, već govorim zato da je sve moguće. Znači da ljudi trebaju vjerovati ako to zaista žele i ako se u tome pronalaze, da moraju slijediti svoj put i svoj san. Baš kao i Matej koji je na dobrom putu kao ostvarenju svojega.